ci ha male, non sta, ci riesce. Vado a farmi smettere. Mogu ja početi. Dobar dan, ja sam Vladimir Branković. Dobar dan, pomoći da vidim Vladimir. Šta želite da popijete? Ja, jako gospodar, najprije pitanje čemu se pa ne napio. Kava, herbata, sok, voda. Kava i voda. Kava i voda. Ne, voda. Imam vodu koljena, da vam malo iscijedi. Evo ovako, danas ispred rukometnog kluba Dvorac sa nama je potpredsjednik kluba, Marin Kumićević, u ovoj regiji. U toj regiji, ovdje to je jedan najljepši klub u vašem košarkaškom klubu. A o tom ja bih dao riječ. Dvoran, to je izbog odloga rekomendacije. Potpredsjedniku Marinku da... Dvora velikog kluba, mada u problemima financijskim kao i svi u regionu. Klub je s dužom kluba, nije u dužom. U prvom kolu, to je sport. Pirši iz Bošnje i Hrcegovini, na ovom što je klubu včeo, ono je stupo vidno na čak šegranu. Nema! Europa je ovde! Možda si sam malo kre... Dobro. Dezinformacija. Super. Fino.